pokazali se ovdje stvarno kao razaraču šo između dvojice od njih, ali to je sve reći. Imo životu sjaj i srcu otkucaj, ako te neko voli znaj, to samo da ja. Imo životu sjaj i srcu otkucaj, ako te neko voli znaj, to samo da ja. Nakon što je dvije godine i nekoliko mjeseci nosio dres Rijeke, došlo je vrijeme za rastanak između Josipa Brezovca i nogometnog kluba Rijeka. Josipe, kakve su emocije u nekoliko dana prije odlaska u tvoj sljedeći klub, posudba u talijansku Speciju? Pa, emocije su jako velike. Ovo je bila jedna od najtežih mojih odluka u životu, ali kad bi slušao srce, sigurno bi ostao ovdje zauvijek. Ali moje ambicije su još od kad sam bio dječak da se okusim u europskom nogometu i ovo je prilika da zaigram ja u talijanskoj ligi. Bio mi je to sam kao dijete i kad sam dobio poziv razmišljao sam profesionalno i odlučio se da bih htio probati sa 28 godina, jer je mislim zadnji vlak da i ja probam u europskom nogometu i odlučio sam se za taj potez. Specija je jedna specifična ekipa začinjena s hrvatskim štihom, ima dosta igrača Rijeke koji već sada igraju tamo. Što misliš, što ćete čekati? Sigurno da je sredina u kojoj je puno igrača iz Hrvatske i trener i sportski direktor i predsjednik Mišković. Sigurno da nas čeka jako teška sezona, liga je jako izjednačena i mislim da idemo svi zajedno napraviti veliki rezultat. Što ćeš najviše pamtiti ovih 2,5 godine u Rijeci? Osvojio si kup s Rijekom, super kup, dva puta ušao u Europsku ligu. Ono što je možda puno zanimljivije, publika na Kantridi te jako zavoljela, poneviše vjerojatno zbog silne energije i agresivnosti koju si pokazivao na terenu i koja je nekako tvoj zaštitni znak. Prvo bih se zahvalio predsjedniku Miškoviću i svim ljudima u upravi što su mi uopće omogućili da budem dio ove obiteljske atmosfere, dio jedne ove Rijeke koja diše zajedno. Kroz ovih dvije i pol godine što sam bio tu, svaki dan je Rijeka išla prema naprijed, rasla iz dana u dan i sigurno da će rasti još više i vlada jedna vrhunska atmosfera. Ovi navijači su nešto najbolje što mi se desilo pred ovim navijačima igrati. Ne mogu opisati ovih par dana koliko osjećam, koliko oni dišu za ovaj klub i svima se jako zahvaljujem, jednostavno ne mogu naći riječi kojima bi se im zahvalio, koliko sam ponosan i sretan što sam bio dio cijele ove priče, ali Rijeka ne mora biti vezana pojedincima, ona diše zajedno i pokazali su i svi da kroz jedan kolektiv se radi rezultat i navijači i igrači, bilo tko da bude, svi zajedno kad dišu, onda Rijeka ide samo gore i mislim da je to najveći putokaz za dalje i da će tako Rijeka napraviti velike stvari. Rijeku čiru, Forca Fiume na zapadnom krilu, dišamo za Rijeku, pjevam himnu kroz zavisu dimnu. Zahvalio bih se gospodinu Keku koji je napravio vrhunsku atmosferu u ekipi i koji to sve drži zajedno. On je sigurno najzaslužniji što ekipa ovako izgleda i radi ovako velike rezultate. Želim im puno sreće i bit ću strastven navijač isto kao kad sam i bio igrač, pratit ću sve utakmice i bodriti igrače i mislim da će napraviti još veće stvari. Rijeka uskoro ide u Europsku ligu, pred trenerom Kekom je isto tako jedan zadatak. Kako zamijeniti Josipa Brezovca? Pa mislim da ova ekipa ne ovisi o jednom igraču. To se već pokazalo i prije. To su dečki, stvarno 30 igrača koji ne znaš ko je bolji od kojeg, ali opet oni ništa ne vrijede ako nisu svi zajedno. I siguran sam da će ova Rijeka u ovoj Europskoj ligi biti još bolja nego je bila
prošle godine i u prvenstvu i napravit će jako velike stvari, pogotovo pred ovakvom publikom koja ih nosi, i siguran sam da će napraviti veliki uspjeh. Sutra na Kantridi u 21 sat igramo utakmicu 7. kola protiv Zadra. Ne smijemo se zaboraviti da trebamo kao Rijeka držati ovaj pobjednički niz ovdje na Kantridi. Pa mislim da je u ovom trenutku to najbitnije. Znači, svaka sljedeća utakmica, pogotovo sutra, treba ići samo na pobjedu i treba pobijediti Zadar i držati priključak na ljestvici. I kroz HNL smo ušli u Europu i sigurno da je HNL najbitniji, treba pobijediti Zadar i još jedan put razveseliti naše navijače i da budemo pri samom vrhu. Je li ovo to? Je! U rukama Darija Kneževića i Josipa Brezovca trofej pobjednika Hrvatskog nogometnog kupa. Slavlje može početi. Počelo je. Odavno počelo je. Pa usudio bih se reći, nakon trijumfa u Zagrebu, ovo je velika, velika stvar za Rijeku, za hrvatski nogomet, za... Josipe, puno ti hvala za sve što si napravio u riječkom adresu i želimo ti neizmjerno sreću dalje u karijeri. Hvala vam puno i ja bih se još jedan put zahvalio svim navijačima, svim u upravi, posebno gospodinu Miškoviću još jedan put što mi je i omogućio i što me pozvao i da ja okusim europski nogomet i što ću igrati seriju B i nadam se da ću tamo napraviti uspjeh isto ko i u Rijeci, da ćemo ući u prvu ligu, a onda bi se volio na kraju vratiti ovdje i s ljubavlju odigrati zadnje dane u karijeri u Rijeci. I srcu otkucaj, ako te neko...